skladba biti će od jednog od najuticajnijih i najpopulariziranijih španjolskih skladatelja, Francisca Tárrega. Vjerojatno ste svi u publici možda čuli za Nokia Tune nekadašnji, koji je postojao na mobitelima. Naime, to je izuzeto čak iz njegove jedne skladbe, to vam dokazuje koliko je on populariziran nekom današnjeg vremena. Skladba koju ću izvesti biti će Lagrima. U prijevodu na hrvatski ona znači suza. Napisao je za razdoblje svoga djelovanja u Londonu, kada mu je palila njegova domovina, južni krajevi, Španjolska, onom svom sidu u Londonu, koji se naime i vratio. Thank you.